7100 trenerom upaljeni. I to izmjerite ovako. Čekaj, evo. Znači da sve one najviše s posvetom za bijesak i ostale. Odjednom ja tamo. Jači plane. Ajde, bola! Ne raditi ovo kod kuće! Ne radite ovo kod kuće! Bijelo. Sve je bijelo. Znači... 7100 petardi. Nije poput. Što i nisi bala našćero? Ostala je samo zadna čaša. Jedna žena. Ovo je dedo, brać. Dedo. Da tamo ne sve.